Krešić spomenuo knjigu Hrvatski generali i admirali. Ja sam već autirao sa jednim generalom Krešom Kašvarom i mi smo tu knjigu privatno napisali jer je sramotno nakon toliko godina postojanja Hrvatske države i slobode da zapravo nema ni jedne monografije o hrvatskim generalima. I nije to lagano pisati. I mi smo napisali kako smo mogli, to je monografija jedna kratak, to je bio od 1991. do 1999. Hrvatski generali. Zapravo će se tu vidjeti kroz tu knjigu koja uzme, tu je znači je ovaj obitelj Korać poklonila te knjige da mu kaže za branitelje, da je pročitate svaka gdje je kuća trebala imati jer to su generali koji su bili za rat. To je neminovno, ne može niko, svaki od nje ima ukaz. To su generali, kad govorim u pobjedničkoj vojsci, to su ti generali, drugi nema. Drugi su bili pukovnici, brigadiri, hvala Bogu, sudionici i bez vojske nije čovjek general. Drugi dio što je napisan, moguće da ima, da je bilo kritike neki sitni stvari, svaka knjiga ima kritiku. E to govorim iz razloga što je Ademije, pedantno i uljudno, to je prvi puta od postanka Hrvatske države, napisao jednu vrijednu knjigu, zato se zove Istina i samo Istina. I reći kratko presjek te knjige. Te knjige gleda presjek od rođenja do stupanja u Hrvatsku vojsku, znači od prvih dana Ademija, kad je bio u obitelji, njegov dolazak u JNA, je bio ugledni časnik. U to vrijeme u Jugoslaviji su gledali postotak kako da ima i Hrvata i Albanaca. I to je vrijeme bilo to kad su tražili, manji je bio postotak Albanaca, onda se mladi Ademi javio u vojsku. I on je se javio i služio pošteno kao profesionalac, vrhunski znalac. I nakon nekog vremena on je prvi u povijesti JNA kao visoki oficir, ja mislim da je major ili kapetan prve klase. Kapetan prve klase bio osuđen za iredentu, kao da pomaže svom narodu, pa to nema nigdje u svijetu, i bio osuđen godinu dana zatvora, zapravo 11 mjeseci. 3 godine i 6 mjeseci, evo daj mi ispravlja, da. I on je bio osuđen zato što je volio svoj narod. Nijedan dokaz nije bio da je napravio nešto protiv interesa u to vrijeme, ajmo reći JNA i Jugoslavenske narodne armije. Trpljenje je znači imao za svoj albanski narod. I kako je vrijeme protisalo, Ademi se javlja u Hrvatsku vojsku, to je drugi dio, od Hrvatske vojske do završetka rata. Prvi dio kalvarije, čuli ste da sad ne duljim, on će ispričati svaki detalj. U Brojčanoj obitelji je živio, u Hrvatskoj je ovdje u Rogoznici bio, upoznao je gospođu Anitu našu koja je skromna i govori nisam ja. Ona ga je pratila čitavo vrijeme, ja to moram ponoviti. Nas, sviju vas ovdje, da ne pratite takve dobre supruge i obitelji, ne bi bilo, ni bi bilo, bez te potpore ne bi bilo ni obitelji ni uspjeha. Drugi dio je dolazak u Hrvatsku vojsku preko MUP-a, pa u vojsku Hrvatsku. Javlja se kao obični vojnik u Šibeniku, prvo u MUP-a, kasnije u vojsku, gdje postiže velike rezultate, znanje i sposobnosti na šibenskom ratištu. Ali pošto je ovo čitluk, neću ja duljiti o tim bitkama, kasnije zauzima mjesto od Šibenskog mosta, prelazi u zborno područje Split, koje je u Livno, i u Livnu postiže najveće bitke, gdje prepuštam generalu da objasni svaki detalj. Što je ovdje bitno naglasiti? Ovo je prva knjiga sa svim detaljima tih akcija koja je pobjednička vojska, KVO skupa s Hrvatskom vojskom, koja se zvala Hrvatske snage. Hrvatske snage je dao vaš ovdje sugrađanin, koji vi možda mnogi i ne znate, i pozdravio vas general Ivan Tonj. On je na jednoj večeri bio sam i ja razmišljao kako da se zove KVO, HV, i onda je rekao Hrvatske snage. I tad smo upotrebljavali sintagmu koji su drugi prepisivali Hrvatske snage, radi toga što je bio već potpisan u to vrijeme i Splitski sporazum. Pozdravio vas je general Tonj da je bio u mogućnosti, bio ovdje s vama isto nazočan na današnjoj knjigi, pošto oni o ratnom generalu, molim. U Zagrebu je bio glavni promotor knjige kad je bila prvo promisanje. U tom dijelu je vrlo bitno samo naglasiti ratišta, glavne stvari strateške koje je zapravo Ademi kao vješti operativac koji je stalno bio uz vojsku i s vojskom, gdje je operacije znao pripremiti vrhunski, servirati onima koji donose odluku, i te odluke su donosene munjevito.
A koji je donosio? Donosio je stvarno ratni ministar i predsjednik Hrvatske države, dr. Franjo Tuđman. Da nije bilo takvih odrešitih odluka, kako je rekao i moj ovdje prethodnik, ne bi sigurno bilo takve blistave pobjede Hrvatske vojske skupa s KVO. I tu je jedna zahvalnost sigurno Hrvatskog vijeća obrane koje je napravio velike stvari, a to jest da smo u Knin došli, da sad ovdje ne duljim, to će pričati kolega, ajmo reći, iza leđa, sa Dinare, gdje se nikad ni srpska strana, što se poklapa po izviđanju, nije nadala. Jer silazak mi Srbenu i određene zemlje, oni su rekli nema šanse da će tu iko doći. Ali kad su gore vidi, onda je nastala panika u samom Kninu da se Knin vidi. Znači, o tom dijelu će govoriti Ademi, moram još samo naglasiti da u ovoj knjizi je bilo i kritika pojedinaca koji su htjeli minirati, moramo biti iskreni, i u svakom pisanju sigurno, ako pišete istinu, ima ti kritika. Moguće, jedan dio rekli bi nije na vrijeme nešto reći, nekad je, možda bi ja dao poruku da bi mi koji smo svjedoci vremena trebali svi svoj dnevnik izvaditi. Prošlo je vrijeme kad neko kaže to je tajna, u principu kad ima svaki naš dnevnik, tako da više nema nikakvog straga, da nešto nije poznato. I sam sam radio kao istražitelj u vezi Petkovića, pa sam bio dostupni svi podaci, svi u manje više akcija i prostora. Hoću reći, to je bilo viđenje dnevnika generala Denija. Moguće da je to neko zapažanje koje nije možda nekome zgodno, ali on je sve zapisivao. I mislim da zbog toga je ta knjiga vrijedna, jer to su zapisi generala ratnog Rahima Ademija. Tu je bitno naglasiti da taj dnevnik ne bi nastao. Da u Hrvatskoj, nažalost, taj hrvatski jal nije bio velik. Pojedinci su bili ja pa ja i sebični. Nisu govorili istinu. Mi danas u Hrvatskoj, da ne, evo vi ovdje čitate, imamo u Domovinskom ratu pola stranice gdje djeca uče. Zapravo ispada da je građanski rat. I Domovinski rat nije dobro prezentiran i toliko nakon godina, iako vjerovatno idemo civilnom dijelu na uši, šta oni o ratu još pričaju. Nažalost, neke su stvari pogrešno protumačene i za istraživanje buduće znanosti ova knjiga itekako bitna da bi mogli povući paralelu za neke stvari koje su rešeni prijašnji zaključci. U tom obliku svakako podupirem da svako ovu knjigu uzme, analizira je pa donese svoj sud, a ne da donosi sud u odnosu šta mu je netko rekao, jer to su najopasnije stvari. Podjele u hrvatskom društvu su, nažalost, i dan danas velike, da ljudi vole uputiti kritiku, a da zapravo nemaju prijedlog nečega. Iz toga razloga, ne da opravdavam, nego smatram da je Rahim Ademi kao staložen, školovan, vrhunski intelektualac, napisao itekako vrijednu knjigu, a motiv mu je najviše dalo, to sam počeo pričati, u 4. gardijska proslava u Splitu. Neki ste od vas bili. To je bila prezentacija filma svega. Zamislite da imate oslobađanje skok 1, skok 2, ljeto, Kozjak, niste nikad čuti šta gleda reći. Što je nigdje Livna, nigdje zapovjednika. Neki su, u njemu je prokuhalo, pazite, pjeva se, grli se. On je rekao, ne mogu više, moram istinu napisati, moram istinu. I tada je general uzeo olovku i krenuo i napisao taj svoj dnevnik. Pogodilo ga je jer je u tom momentu prešućivana jedna veličina Rahima Ademija koji se nikad, vi ste svjedoci, nije makao od vojske. U vojsku je stalno bio i rukovodio akcije. I generale, hvala da ste toliko učinili za Hrvatsku, vi kao Albanac, hvala! Tako imate u knjizi pokojnog Bobetka koji je isto napisao rečenice i rekao jedan koji nije Hrvat, koji je Albanac, koliko je učinio za Hrvatsku državu. To je na ponos svima nama kako je moralno branio Hrvatsku. I čega da se boji, kako rekao moj prijatelj Ademi, čega da se boji, istine? Ne. U drugom dijelu taj isti general, jel, završu rat, pošto će prijatelj general, ovaj dio kronologije vam ispričati kako je vodio bitke i svake detalje. Ja ću sad preći treći dio koji sam nazvao mir, jel tako, slobodni domovinu. E tek počne opet kalvarija našeg generala. Zatvor, privođenje, ovo je jedini general koji odori otišao u Haag, nije htio skinuti. Pa su mu govorili da je on skipin, da je ovakav, onakav. Pa znate čiji je on? On je general Franje Tuđmana koji je izvršio njegove svake zapovjede. Svake zapovjede nije ga nikad izvršio.
A to je dokaz i bilo. I u tom dijelu sjećate se i vi, prvo, što je njega pogodilo kao čovjeka, ok, u kak, idu i drugi u kak, otišli u kak, bio je tamo 6 mjeseci, jel tako? 7,5 mjeseci, dobro. I kad su ga pustili ovdje, mislio je on da je mu slobodan. Međutim, ovdje je njemu bilo najteže kad je Hrvatska država sudila njega. Za koliko je, za koje je dao svoj život i sve sebe. I što su se drugi, nažalost, odricali od njega. Odricali. E ti mi te junake nikad nećeš odreći i niti smijemo i njih. Ima puno junaka koja ne zna njevo ime. Iz toga razloga budite ponosni da ste branili domovinu. Budite skupa, a sada na kraju želim vam se zahvaliti i ne bi više htio oduljeti. Mi kao Hrvatski generalski zbor doćemo posjetiti vas ovdje branitelje. Mi smo uz vas ovdje, želimo imati odjeli u Mostaru i raditi skupa s vama kao u Iraku. I želimo jedno zajedništvo. A zajedništvo branitelja je snaga hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine, Herceg Bosne i Hrvatske. Jer bez te snage, u toj snagi smo pobjedili i takvom ćemo snagom donijeti budućnost kome? Našoj djeci opstojnost i badava smo ratovali ako tako ne budemo radili. Neka vas dragi Bog čuva.